Reljef Žalosni anđeli nastao je 1916. godine u Švicarskoj, gdje je Meštrović boravio u egzilu. Na plitkom reljefu prikazuje se pjeta, bogorodica koja oplakuje mrtvog Krista. Kristovo tijelo potpuno beživotno visi na Marijinim rukama, dok mu glava još uvijek stoji uspravno, kao da je neosjetljiva na sudbinu. Sklopljene oči i izrazito visoko čelo ostavljaju dojam dostojanstva i mirnoće. Lica Marije i Anđela odražavaju tugu kao dominantnu temu prikaza. Jedan od anđela čak se primio rukama za glavu u nevjerici i žalosti. Iako je reljef plitak, detalji su linarno naznačeni i vrlo stilizirani, podsjećajući na gotički odnos prema volumenu i prostoru. Citiranje srednjovjekovlja, zapravo je citiranje naglašene duhovnosti toga vremena u kojem je tijelo bilo prihvaćeno kao prolazna nužnost zato ih je meštrović i na svojoj kompoziciji tako zgurao unutar kadra jer cilj mu je bio pokazati duhovna i emocionalna a ne tjelesna stanja